31 godinu nakon ovog mučkog vojska u zasjedi hrvatskih redarstvenika, mislim da svi skupa možemo posvjedočiti da ne samo da taj događaj koji je vrlo važan za hrvatsku povijest nije pao u zaborav, već iz godine u godinu ovdje dolazi sve i više posjetitelja, ljudi koji sa tim odmakom vremena osjećaju potrebu odati poštovanje onima koji su među prvima položili svoje mlade živote za hrvatsku državu.